Namještaj od pruča u posljednje je vrijeme u modi. U prostor unosi određenu lepršavost i odlike takozvanog bohemskog stila. Kombinacija natur boje pruča i crne idealna je podloga za daljnje dekoriranje prostora u raznim smjerovima. Bilo da je riječ o kutku za opuštanje ili radnom prostoru, vrtna stolica će u njemu izgledati kao da je tu i mjesto. Vrtna se stolica može uklopiti i u elegantan kutak za odmaranje ili čitanje knjiga. Pridružite joj kožni tepih i zlatne detalje i odmah ćete unijeti dašak luksuza u svoj omiljeni kutak. Dodatno ga obogatite zelenilom. Imamo prijedlog i za ljubitelje bijelih romantičnih prostora. Vrtne stolice od pruča idealno se kombiniraju sa starinskim komodama, a detaljima poput originalnih ogledala možete naglasiti mediteranski duh u prostoru. Lesnina. Kreirajmo dom zajedno.